I kada pomisliš da nema nade, Bog ti pošalje znak da vidiš kako te čuo. Tema današnjega dana: antidepresivi ograničenja i problema. Antidepresivni lijekovi mogu donijeti privremeno olakšanje od vrlo neugodnih simptoma depresije. Ipak, oni ne liječe bolest. Uklanjanje uzroka stresa kao i promjena stava i ponašanja uz pomoć psihoterapije i iscjeliteljskih usluga ono je što doista doprinosi liječenju i oslobađanju. Pacijent koji koristi antidepresive neće osjetiti poboljšanje najmanje 2-3 tjedna nakon početka tretmana. K tomu ponekad se primjećuje nekoliko popratnih nuspojava: seksualne poteškoće, kardiovaskularne promjene, pospanost ili nesanica, zamagljen vid, nervoza, zatvor, dobivanje ili gubitak težine, suha usta. Liječnica Marica Angel, koja je bila urednica časopisa New England Journal of Medicine, ističe da su najnovije studije o antidepresivima došle do zaključka da većina propisanih lijekova u tu svrhu ima samo malo više učinka nego placebo. Uzevši u obzir ova otkrića, promjena načina života je najbolji lijek za prevladavanje depresije i većine kroničnih bolesti. I kada pomisliš da nema nade, Bog ti pošalje znak da vidiš kako te je čuo.